Bok iz Nashvilla, ovdje Mario, Fulbright Humphrey stipendist na sveučilištu Vanderbilt. Ovu priču je bilo jako teško sastaviti jer je ovo priča o tome što sveučilište Vanderbilt nudi studentima mimo nastavnog programa. Iako sam na stipendiju došao u kolovozu, trebalo je vremena da uočim silinu događaja koji se organiziraju. Prva aktivnost koju sam posjetio u rujnu bila je radionica u sklopu Live Lunch Series, što je naziv za niz prezentacija, seminara i radionica o aktivnostima i istraživanjima na sveučilištu koja na ovakav način izlaze u javnost. Ova radionica je bila o robotici i mogu se pohvaliti da sam čak i nešto razumio. Sljedeća aktivnost bila je početak inicijative Zabranjene knjige, Banned Books Initiative, koju je pokrenula sveučilišna knjižnica kao odgovor na val zabrana knjiga u lektirnim popisima te školskim i javnim knjižnicama. Ova inicijativa je zapravo sveučilišni book club koji potiče studente na čitanje i raspravu o temama tih knjiga. U rujnu sam također bio i na zanimljivom predavanju u Sveučilišnom centru za inovacije The Wondery na temu što se sve može napraviti od materijala koji se u određenoj industriji smatraju otpadom, pa je tako bilo jako zanimljivo saznati za što se koriste novčanice dolara nakon što budu povučene i uništene. Zanimljiv je bio i razgovor s dvoje bivših studenata Vanderbilta, Barbara Bell, među prvim ženama koja je diplomirala na Mornaričkoj akademiji u Annapolisu. U mornarici je bila Naval Flight Test Officer, došla je do čina kapetanice, a posebno se zalagala za razbijanje različitih prepreka za sudjelovanje žena u oružanim snagama. U raspravi je sudjelovao i Sean Foster, jedan od najboljih košarkaša u povijesti Vanderbilta. Na početku svoje karijere bio je draftan u NBA klub Dallas Maverickse, igrao je u klubovima u Italiji, Turskoj i Belgiji, a karijeru je završio u Utah Jazzu. Danas je posvećen borbi protiv nasilja nad ženama. Inače, tijekom ovog događaja bio sam i sretnog stolca, jer je stolac na kojem sam sjedio bio dobitni, te sam dobio knjigu kapetanice Barbare Bell. Zanimljiv je bio i razgovor s Cliftonom Harrisonom, glazbenikom koji je studirao violu na Juilliardu u New Yorku i Royal Academy of Music u Londonu. Član je Kreutzer kvarteta, održava masterclassove na nizu sveučilišta i akademija, surađuje s mnogim poznatim glazbenicima i na nizu filmskih projekata. Zatim sam bio na predavanju o modi, Web3 i blockchainu i vrlo je upitno jesam li išta razumio. Bio sam i na kazališnoj predstavi. Studentice i studenti sveučilišta Vanderbilt izvali su Sofoklovu Antigonu. U studenom je na sveučilištu bio finski veleposlanik u SAD-u koji je razgovarao sa studentima i odgovarao na njihova pitanja. Jedno od posjećenijih događanja bilo je predavanje profesora Bretta Bensona o reakciji Kine na rusku agresiju u Ukrajinu. U studenom bilo je nekoliko okupljenja međunarodnih studenata, pa sam tako bio na obilježavanju tjedna međunarodnog obrazovanja na kojem su govorili i neki od Humphrey stipendista. Zanimljivo je bilo i na International Mixeru, druženju za međunarodne studente, zatim na večeri kluba studenata Istočne Europe i Središnje Azije, kojem nominalno pripadaju i studenti iz Hrvatske, a oko Dana zahvalnosti bila je i velika večera za međunarodne studente i profesore na kojoj sam i volontirao. Ovdje sigurno nedostaje još neke od aktivnosti na kojima sam bio, ali jednostavno to bi bilo previše. Vjerujem da ste stekli dojam kako studenti ovdje imaju jako puno toga na raspolaganju. Toliko za sada. Bok iz Nashvilla.